Dobrodošli, ovo je inkubator najvećih domaćih hitova. Svakog tjedna biramo najbolje od hrvatske glazbe. Da me bar zaboli, koliko me ne voliš, ja. I sad tiše, ja ću smirit vjetar kiše, bit ću vojnik ljubavi. I što god Samo zbog neću okrenuti svemir. Ona je moj nekva si mi suđena. Pravo čudo je kad s prvim poljubcem shvatim da te već poznajem. Bog svima, ja sam Kornelije, audio producent inkubatora Hrvatske diskografske udruge, emisije u kojoj vam već evo pune 2 godine iz tjedna u tjedan donosimo najbolje od domaće glazbe. A moj posao je da ta sjajna domaća glazba u eteru radio stanica širom Hrvatske zvuči još sjajnije.